proračun koji se sada u prijedlogu nalazi na dnevnom redu današnje sjednice skupštine u visini 105.338.000 maraka u odnosu na izmjene dopune proračuna koje također ova skupština usvojila 13. prosinca je za 8.917.721 maraka. Sad što znači biti zadovoljan proračunom, ja nikad ne koristim ni one atribucije, ne atribuiram proračun, pa da kažem sad razvoj, ne sustav, ne. On ima socijalnu dimenziju prije svega, otvara se i ona razvojna, prije svega je otvorila činjenica da smo mi oko tom 15.125.741 tone od 6. prosinca ove godine, završili taj naš dugi nepotrpni hod vraćanja poreskih dugova, ono što je opterećivalo dugi niz godina u županiju. Kada neko kaže kako se jednom otvorio prostor za plaćanje, nisu oni jednom godinu. Što je dugi put da mi nismo sada, znači ovom završnom uplatom, izmirili sve obveze prema poreznoj, mi smo u 2022. nego na koncu mjeseca, kako smo imali gospodarski dogovor s poreznom, uplaćivali 400-500 tisuća, to opet bilo 5-6 miliona, a sada je taj iznos otišao za plaćanje. Isto tako, s ponosom ću stvrditi nekoliko stavki iz ovih proračuna. Rodiljne naknade za neuposlene rodilje su uvećane za 654 tisuće, već sam spomenuo da smo plaćali znate da je 30% pa da je nakon potpisivanja sporazuma sa reprezentativnim sindikatom uposlenih u srednjem školstvu korigirali koeficijent za 10%, a nedavno smo na sjednici Vlade, dakle u ponedjeljak, također na prijedlog Ministarstva financija usvojena odluka o uvećanju osnovice od 10% za sve ostale uposlenike svih proračunskih korisnika Županije Zagrebačko-hercegovačke. Kad uzmete iznos plaća u proračunu 2022. i kad uzmete iznos plaća u proračunu dakle, 2021. prije ovih povećanja, to vam je dakle, 8.754.194 točno više u proračunu 2022. Isto tako, tekući prijenosi, spomenuo sam za rodiljne naknade, tekući prijenosi prema braniteljskoj populaciji uvećani su dakle, sa 800 tisuća na milijun, sa 400 tisuća na 600 tisuća uvećani su tekući prijenosi isto tako braniteljskoj populaciji, ali temeljem zakona, odnosno ona egzistencijalna naknada, više ljudi ulazi u pravo. Tekući prijenosi za poticaje poljoprivredne proizvodnje uvećani su sa 1.400.000 na 1.700.000. Prema gore su išli i doživjeli dakle, progres u iznosu koji je alociran iz stavke kulture, stavke sporta. Ja ću podsjetiti da smo završili projekt besplatnih udžbenika za 9 razreda. Sad ide jedna stavka dopune, dakle, udžbenika koji se dopunjavaju obzirom da je projekt već odavno krenuo. Isto tako ide na MUP-u, dodatna nabavka 530.000 opreme. Isto tako, na poziciji ministarstva prosvjete nastavlja se projekt digitalizacije dakle, naših osnovnih i srednjih škola, za pođe isto na statna sredstva i mogao bi ovako staviti po stavku, ali svakom ste one glavne akcente, dakle, u ovom nedavno su povećane plaće svim proračunskim korisnicima, ali znam da od ministarstva do ministarstva te plaće su različite za isti stupanj obrazovanja i za isto mjesto rada. Zakon o plaćama čini se da se razmišlja o njemu. Pogledajte, mi smo s ovim stvorili u dodatnu nivelaciju cijele priče kroz zakon o plaćama. Međutim, nekada davno 2010. povjerenstvo je prionulo izradi zakona o plaćama. On je bio neizvediv, neprovediv okvirom dakle, na iznose koje je iziskivao taj zakon, ali su ovi koraci koji su učinjeni prije i vjerujte da će se i taj dio izgledati. Međutim, povratni poruka od svih poslovnika proračunskih korisnika da su izuzetno zadovoljni da smo s ovim napravili iskorak, a naravno da je ministar financija i vlada cijelu veseli kad je u prilici da može naprijediti materijalno pravni status svih djelatnika u našoj županiji. Oko 10 milijuna maraka je godišnji proračun veći u odnosu na prethodni i odakle sredstva. Proračun je veći, kako sam rekao, u odnosu na izmjene i dopune proračuna, odnosno na rebalans koji je ova skupština usvojila 13. prosinca za 8.917.721 marka, ovako moramo marku, onaj svrt će trebati kao dio stila i računovodstvene i financijske prakse. Pa pogledajte, mi naš proračun, tri najbitnije prihodovne
stavke moramo uskladiti sa projekcijama Federalnog ministarstva financija. Dakle, to su prihod od neizravnih poreza koji prihoduju županijama, prihod od poreza na dobit i prihod od poreza na dohodak. Kad stavite te tri najbitnije stavke, ostaju poreski prihodi i naravno to vam je uvjet za regionalnu suglasnost od Federalnog ministarstva financija na proračun. Možemo se mi nekad naslagati s tim projekcijama, međutim, ono s kondicijom sine qua non dobivanja te suglasnosti i onda prihodovna strana je tako determinirana, shodno tome, dakle, determinirana je rasprava na samom činjenicu povećanja plaće, pa smo u tom okviru željeli prijediti, dakle, i ove neke stavke koje se spominja o odrodini, dakle, da poticaju pri prihodu, zaboravim se spomenuti poticaje u gospodarstvu, isto tako poticaje na sredstva za unapređenje, dakle, što se tiče pozicije i podračuna šuma, za ruralni razvoj, tako.